Zakočano je prva disciplina zavrna stazi, 50 metara pore na muškarci. Djevojke na visu biraju početne visine, s toga je nekoliko minuta djeli za početka visa za ženu, a bilim na isto se razvijemo i ovdje na gradu, nekoliko minuta, a početka 57 prema damo za prvom seriju. Na morski posljednje probe, prije nego što dođe prava letnica Vojvodine i započne prva serija. Dakle, evo, pojavimo nam se čini se 7 od 8 natjecatelja, to je vrlo dobar odaziv. Ovdje ćemo u prvoj skupini imati ove malo starije podatke, ali za njih učinjski mladići, dosta mladići, znači od 2007. godište, to je 2008. godište, koji su još uvijek i mlađi kadeti, tako da evo, više zanimljivo prati za njih, danas im je i lakši našeg, s obzirom da imate na prvenstvima Hrvatskom upodajem, postoje vremenski limiti, a evo ovdje danas na mitingu to nije slučaj, tako da dječi mogu biti opušteni, mirno hodati i uživati, evo, danas nastupa i na međunarodnom atletskom mitingu našeg kluba uz naravno posebnu memorijalnu disciplinu Goran Subotić Trpinčić. Proglašenje, poziv, Sleško, Domingos i Lonč i Gregorić. Katarina je nam tamo možda došla sa kvalivačom i su dobro. Dakle, poziv Neć, Pesko, Vanja, Komingo, Smatja, Gregović, a pomogu čim prije, da im čim prije dodijeli na njihove zaslužene medalje. Oni su ovdje, ovdje ulaze ovdje svoj novi klub, pustere su korezni, prošao je malo stari dečki, ali iz njih to ne treba previše brinuti, oni imaju svoj ritam i svoje zadane vrijeme. A tamo nam se polako priprema i 3000 metara hodanje za žene, tu će imati još više na tjesa prilika, također različitih uzrasta. Ponovit ovako nešto, možemo vidjeti daleke daleke skokove dana sa njega. Ako smo vidjeli daleke skokove, svakako Sanji Šimić je ovdje, isto vjerim za njega. Ako bude tražio podršku publike, idemo mu uzvratiti isto. Ovdje bi svoju utrku trebali
zato su ti krešili kartu, imaju se stanta, možemo i objetnike, vidjeti ćemo koji će njih voliti pozdraviti jednu pjeskom. A štekamo tu da vidimo foto timnih, znači su borbu za prvo mjesto. I da se čekamo kurzore, rezultate čekamo kurzore liste, pa ćemo vidjeti ko nam je tu bio najbolji od ovog komunije. Ovo je malo mirnije, korek je ogrode na oko još samo 20 i manje metara. Evo ga, odnosno za njih i prolaze uspješno cilje i završava ovu utrku. I zelo je učinka preko 145, kodu, predstavnica Agustopulov-Banat i Ženjerin.